Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o Stjepanu Jantoliću, čoveku koji je za vrijeme Drugog svjetskog rata bio pripadnik takozvane plave divizije, a koji je dao lična sećanja na učestvovanje u ratu i u toj diviziji pred neki svoj 90. rođendan, dakle, poprilično davno. On kaže da još od malih nogu da su njegova deca slušala njegove priče iz rata kako bi saznali pravu istinu onome kako je bilo, dakle kako je on to vidio iz svoje prizme, a da nisu slušali bajke poput Crvene kape i drugih. Pre nego što nastavimo sa epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. U travnju mjesecu 1943. godine došao sam služiti vojsku u Zagreb, gdje sam proveo samo 14 dana i odmah se dobrovoljno prijavio da odem na obuku u Austriju za počinje svoju priču Stjepan. Čim smo stigli na stari zagrebački kolodvor, shvatio sam da više nema povratka i da nas čeka paklena obuka. Kada smo ušli u vagone, nagurani kao sardine u konzervi, i vidjeli kako na vratima stoji Nijemac, s puškom znali smo da nema više nazad. Vozeći se cijeli dan, lako, napokon smo stigli u Graz, gdje smo bili na raskuživanju i kupanju, te zatim opet lakom odvedeni u Štokerau, gdje smo bili 3,5 mjeseca na osnovnoj tenkovskoj obuci. Nakon te ni malo lako obuke, uslijedila je još teža i složenija obuka na kojoj smo vježbali gađanje. Paralelno s tom obukom učili smo njemački jezik, jer kako su nam svi zapovjednici bili Nemci, morali smo razumjeti zapovijesti koje smo dobijali. Naime, radili smo na nišanskim spravama, te su zapovjedi bile velike i komplikovane, i tu nije smjelo biti zabune niti nerazumijevanja, trebalo je znati kako, kamo, gdje nišaniti i gađati. Nakon 6 mjeseci krvave obuke, stasali smo prave vojnike, te se krajem 1943. godine, točnije za vrijeme Božića, vratili u Zagreb, gdje smo odmah bili priključeni 392. pešadijskoj pješačkoj diviziji, poznatijom pod imenom Plava divizija, koju su među vremenu, negdje 17. augusta 1943. godine, osnovali Nemci. Mi smo već u jednom od prethodnih epizoda pričali o Plavoj diviziji. Zapovjednik plave divizije bio je Johan Mikl, a većina oficira bili su Nijemci. Pošto je to bila njemačka divizija koja je novačila dobrovoljci iz NDH, imali smo njemačke uniforme s hrvatskim grbom na desnom rukavu. Iako je namjera Nemaca bila poslati nas na rusku frontu, zbog malobrojnosti jedan dio divizije u kojoj sam ja bio završio u Karlobagu, a drugi dio je dotišao na Korčulu gdje su sudjelovali u akciji čišćenja partizana. Glavno sjedište divizije bilo nam je u Karlobagu, ali gdje je trebalo ispomoć, kad je bilo gusto, išli smo i na teren po par dana koliko je bilo potrebno. Najčešće smo išli u Gospić, tačnije kod mjesta Podoštra i na Pag, ali i na ostala područja Velebita. U 2 godine krvavih borbi Stjepan nije imao ni jedan dan odmora. Naime, nakon što su Nijemci pustili na odmor moga prijatelja, koji je bio najbolji snajperist i najpovjerljiviji borac, te se nije vratio u diviziju, više nitko nije mogao dobiti dozvolu za odmor, jer zapovjednici su znali ako se jedan od najboljih nije vratio, neće se vratiti niti jedan drugi, i zbog toga nas nisu pustili niti da vidimo obitelji. Stjepan priznaje kako je za njega najteža bila bitka na ostrvu Pagu, kada je Pag pao u partizanske ruke. Ne mogu zaboraviti dan 4. aprila 1945. godine, kada su partizani pokrenuli veliku ofanzivu na Pag. Nakon žestoke krvave borbe, partizani su nas opkolili sa svih strana. Iako smo bili opkoljeni sa svih strana, partizani nas nisu napadali, jer prosto nisu bili sigurni koliko nas ima. U međuvremenu su stigli američki brodovi koji su nas gađali u koordinaciji s partizanima. Žestoko su nas tukli cijelu noć, te su granate letjeli iznad nas kao divlje patke. Imali smo sreću što je iza nas bilo brdo, tako da nas Amerikanci nisu mogli direktno tući, jer i u protivnom bi nas bili zasigurno sve pobili, prisjetio se Stjepan. Tukli su nas do 4 sata ujutru,
dok nije svanilo. I tada su nas partizani pozivali na predaju. Jedini prolaz za beg je bio kroz kuću moje djevojke. Tada sam dobio zadatak topom srušiti tu kuću da se nesmetano možemo povlačiti. Kako sam ja tada namjerno promašio kuću jer nisam znao je li moja cura u kući ili ju među vremenu napustila, moj me zapovjednik upisao jesam li razumio ko ti metu koju trebam pogoditi, kroz smeh govori Stjepan. Nisam se htio predati partizanima jer sam se bojao da ću završiti u zloglasnom logoru Jablanovac i zasigurno biti streljan. Odlučio sam se pokušati provući kroz partizanske redove i pobjeći, a u toj namjeri sam i uspio. Čekao sam pravu priliku i uskočio iz bunkira, gdje sam te noći puzajući polako uspio doći do kuće svoje djevojke, gdje sam se skrivao nekoliko dana. Nakon potpunog pada paga u ruke partizana i saveznika, u akciji čišćenja partizani i američke snage su me uhitili nenaružnog. Moja sreća je bila što su s partizanima bili američki vojnici, pa nisam preblačen u logor Jablanovac, već su me doveli u Karlobag do kojeg sam 3 km pješačio. Smjestili su nas u školu s civilima, koji su također bili uhićeni. Nakon ispitivanja svi civili su bili pušteni, a mi vojnici smo bili zadržani još nekoliko dana, govori Stjepan u svojoj ispovesti. Tamo smo bili dok nisu došli američki brodovi i prevezli nas u Zadar, gdje je i bila većina američkih vojnika te partizana. Smjestili su me u logor gdje sam našao sve svoje saborce koji su ostali živi nakon okrušaja na Pagu. Siguran sam da je naša velika sreća bila što je bilo više Amerikanaca nego partizana, jer tko zna kako bi završili, a siguran sam da bi bili streljani kao i svih 500 njemačkih časnika, zapovjednika plave divizije i 4.500 hrvatskih vojnika pripadnika plave divizije. Naime, raspad plave divizije počeo je nakon što su partizani iz zasjede kod Senja 9. aprila 1945. godine ubili generala poručnika Johana Mikla. Tada se plava divizija povukla sjeverno od Rijeke, a Njemci su raspustili sve hrvatske vojnike iz službe koji su se u međuvremenu predali u slovenskim partizanima. Nitko nije znao za sudbinu hrvatskih vojnika, pripadnika plave divizije, sve do 3. aprila 2009. godine, kada je Hrvatski helsinški odbor pronašao masovnu grobnicu u blizini Zaprešića, govori Stjepan. Iako smo radili fizičke poslove, bio sam sretan što sam ostao živ. Radili smo i popravljali krovove na crkvi i kućama, te sve poslove oko srušenih kuća. Čak smo imali i izbor, to je htio dobrovoljno, mogao je ići svaku večer prazniti vreće s brašnom i bačve s uljem i to je bio veoma primamljiv posao. Sjećam se kako je moj prijatelj Slovenac riskirao na tom poslu kako bi nam prošvercovao malo brašna u džepovima, da bi mi potajice kuhali palentu i barem malo nešto pojeli. Nekoliko puta su ga otkrili, ali on uvijek nalazio nove načine da nam donese nešto hrane, govori Stjepan. Nakon 14 dana provedenih u Zadru, dobili smo premještaj u Knin, u kojem smo preko Benkovca išli pješice. U Benkovcu su nas dočekali časne sestre, te smo tu odmarali i prespavali jednu noć, koliko je tko uspio. Naime, časne sestre su nas upozorile kako partizani, misleći da spavamo, znaju stavljati papire među nožne prste, te paliti tako da smo bili na oprezu cijelu noć. Isto tako nismo smjeli niti provirivati, a kamoli izaći van iz baraka, jer ko bi izašao više se ne bi vratio, na što su nas također upozorile časne sestre. Drugi dan nakon napornog i dugog hodanja stigli smo u Knin, te su nas odmah raspodijelili po barakama u kojima je bilo po 45 ljudi. Prva vijest koja nas je dočekala nije bila ni malo ugodna za čuti. Naime, vladao je veliki tifus među Njemcima i svi smo znali što to znači. Umrlo je mnogo zarobljenika, ali i njemačkih vojnika. Međutim, ja sam dobro prošao jer kada su nas kod dolaska ispitivali tko je tko i kada sam rekao da sam Hrvat i Jugosloven, jedan oficir nas je odmah izdvojio i dao nam oficirsku baraku s obrazloženjem kako će nas jednog dana možda trebati. Ubrzo su došli i pitali tko zna što raditi. Naime, tražili su tesare, stolare, zidare i kako bi se tko javio i išao bi raditi.
Jednog dana došli su i tražili šofere, te kako više nisam mogu izdržati u tim barakama, javio sam se i ne znajući što me čeka. Odvezli su me u upravu, gdje su nas sekretari popisali, no kad sam čuo komentar kako je sreća što ima jedan vozač Jugosloven, uhvatila me panika jer ja uopće nisam znao voziti, te sam se bojao što će mi učiniti kada to otkriju. Dobili smo zapovjed da odemo vlakom u Split i od tamo dovezemo 9 auta nazad u Knin. Cijelim putem sam razmišljao u kakve probleme sam se uvalio i nadao se da ću to ipak nekako uspjeti odraditi. Kada sam došao u Split i vidio te američke džipove, prvo sam pomislio je samo da mi to ne daju voziti jer nisam bio siguran da bih ga znao i upaliti. Međutim, ništa se nisam bolje osjećao niti kada sam vidio da nećemo dobiti džipove, već neke kamione jer odmah sam shvatio da niti to neću znati voziti. Kada sam sjeo taj kamion, počeo sam petljati po žicima i vjerujte mi, do dan danas ne znam kako sam ga upalio, ali vjerovatno zbog straha, jer da su me otkrili da nisam šofer, mislim da danas ne bih razgovarao sa vama. Priznaje kako mu nije lako kada je na posljedku uspeo upaliti kamion, jer sad ga je morao voziti te stići do Knina. Iako mi to danas izgleda smiješno, ali moj izlazak i vožnja kamiona kroz Portu bila je nešto strašno. Toliko sam krivudao po cesti i svi su bježali ispred mene da sam samo gledao tko će izvaditi oružje te me upucati jer nije moglo da se ne primijeti da prvi put sjedam za volan. Možete zamisliti kako je to bila vožnja jer svi smo bili neiskusni vozači, a što je bilo najgore još nam je i cesta bila jako loša. Jako je vozač izletio, mi smo ga izvukli tako da je svih 9 kamiona sretno stiglo do Knina. Nakon što sam ostao u logoru u Kninu 2 mjeseca, prebačen sam u logoru Metković, nadajući se da će biti konačno oslobođen jer su mi partizani obećali kad sam dovezao kamion da ću biti otpušten, ali nažalost to se nije dogodilo. Taj dan kad sam stigao u Metković, pušteno je mnogo Talijana, pa sam upitao komesara hoću li ja biti sad otpušten kako mi je bilo obećano. A on mi je arogantno odgovorio, drug Tito još nije donio odluku o rehabilitaciji Ustaša, što znači da si dalje logoraš i da ostaješ u zatvoru. Avantura vožnje kamiona od Splita do Knina za Stjepana je bila na neki način i spas od teškog prisilnog rada u logoru. Budući da partizani nisu imali dovoljno vozača, Stjepan je napređen u šefa partizanskog voznog partka i rijetko je boravio u logoru. Za mene vožnja bila spas jer stalno sam vozio partizani i njihov teret na relaciji Metković-Zagreb. Zahvaljujući stalnom boravku na putu i provodeći vrijeme s partizanima, s njima sam i jeo i pio, tako da sam nakon dužeg vremena gladovanja konačno nešto normalno i pojeo, te i popio. Šnita mesa, komad ribe, usto malo krumpira, pa kad dobiš čašu vina misliš da si u raju. Nakon zatočeništva u logoru, u punih 5 mjeseci Stjepanu nije bilo kraja sreći, kada ga je partizanski komesar obavijestio kako je drug Tito osobno naredio da bude pušten na slobodu, a sve to zahvaljujući dobrom ponašanju. Početkom oktobra 1945. godine, u ranim jutarnjim satima, komesar Jovan rekao mi je kako danas nema vožnje i da vratim ključeve kamiona, te me upitao hoću li čekat kad idu partizani da idem s njima ili ću se sam snaći i otići za Zagreb. To je bio najsrećniji dan u mom životu. Nisam htio čekati da ne bi drug Tito promijenio mišljenje, kroz mi je govori Stjepan te napomenje kako mu je put od Metkovića do Zagreba trajao punih 10 dana. Stjepanova sloboda nažalost nije dugo trajala jer 3 mjeseca nakon što je izašao iz logora dobio je poziv za odsluženje vojnog roka. Poziv me je šokirao jer partizani su bili donijeli zakone da svi koji su bili u neprijateljskoj vojsci ne smiju služiti u JNA. Odmah sam otišao u vojni odsjek u Zagrebu i rekao da su očito krivo poslali poziv jer ja sam bio pripadnik plave divizije, govori Stjepan. U vojnom odsjeku su mi kazali kako su upoznati gdje sam bio i što sam bio, te da će mi partizani 2 godine domobranske vojske te da ću odslužiti u JNA samo 6 mjeseci i to u Skoplju.
Bio sam sretan kada sam saznao da su me raspodijeli u jedinicu autobataljona, jer već sam do sada naučio voziti i postao pravi vozač, a tamo sam dobio priliku koju sam iskoristio, te položio vozački ispit i dobio drugu klasu, što je bilo i više nego dobro, jer samo su oficiri imali prvu klasu. Kada sam bio vozač, dobili smo naredbu da vozimo strpljivo i naoružanje iz Skoplja do Strumice. Jedini su išli prema Turskoj, a drugi prema grčkoj granici. Vozili smo noću i to bez svjetala, a danju smo se sakrivali. Sredinom juna 1956. godine, bez naredbe, naši graničari su pucali na američke avione koji su nadletali Prilep. Američki zrakoplovi su se tada okrenuli i raketirali položaj JNA. U tom napadu poginulo je i ranjeno mnogo jugoslovenskih vojnika, a ja sam osobno u nekoliko navrata u svom kamionu premozio mrtve vojnike, te je bio upozoren kako ne smijem nikom govoriti ako ne želim da me vojni sud osudi na smrt. Nakon vojske, konačno sam se vratio kući i odmah se zaposlio u tvornici namještaja Šavrić, gde sam radio sve, te sam od običnog radnika došao do šefa proizvodnje i nakon 35 godina otišao u mirovinu. Nadam se da vam se epizoda dopala. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijetno.